Međunarodni čipkarski festival središnja je kulturna manifestacija koja će u gradu Lepoglavi biti održana od 18. do 21. ovog mjeseca. Osim niza izložbi čipke iz 13 europskih zemalja na već poznatim lokacijama, po prvi puta posjetiteljima će biti otvorena i vrata Lepoglavskog samostana. U UNESCO-ovom gradu čipke i čipkarstva sve je spremno za 18. izdanje Međunarodnog festivala čipke. Lepoglava će se i ove godine pretvoriti u čipkarsko središte ovog dijela Europe. Naime, na festivalu će se moći vidjeti čipka iz hrvatskih čipkarskih središta, ali iz brojnih europskih zemalja. Zemlja partner ovogodišnjeg festivala je Bosna i Hercegovina, a tema će biti čipka i nakit. Izložba uglavnom unikatnog nakita bit će prodajnog karaktera. Nakit iz čipke već je sada dio bogate ponude proizvoda od čipke u Lepoglavi. Drugi razinu koju bih spomenuo i naglasak našeg festivala, to je da zaista on već ima dugi niz godina međunarodni karakter. Preko 13 zemalja Europske unije koji će biti naši dragi prijatelji, a i gosti već na našem festivalu, itekako će pokazati da i Lepoglava je također dio Europe na način da smo i dio svih tih čipkarskih centara koje rade na tom razini. Iz godine u godinu sve bogatiji čipkarski festival i u svom 18. izdanju donosi brojne novitete. Uz izložbe na već dobro poznatim lokacijama svoja će vrata posjetiteljima otvoriti i lepoglavski pavlinski samostan. I ovo je prvi puta gdje veliki dio postave, naročito evo i ovaj centralni dio, to su znači čipka i nakit, također i svo lepoglavsko čipkarstvo će biti izloženo u pavlinskom samostanu. Jer i također evo poimanje i vrednota Lepoglave se i pominje uz pavline, tako da evo zaista pavlinski samostan otvara svoje vrata i svi će moći vidjeti ne samo te izložbe nego i cijeli taj pavlinski samostan. U vrijeme trajanja čipkarskog festivala provešće se i 2 europska projekta u kojima je partner udruga Eko-muzej Lepoglava, oba vezana uz izradu nakita i modnih detalja od čipke. Čipkarski festival donosi i niz programa kulturno-zabavnog karaktera, poput nastupa Dubrovačkog Klinđa te Sandre Bagarić i njezinog supruga Darka Domitrovića u Lepoglavskoj crkvi 19. rujna u 19 sati. Biće vrlo interesantan jer radimo jednu mješavinu onako sakralnog i svjetovnog koncerta. Prvi dio koncerta biti će na orguljama koji su prekrasne, jako uščuvane, sad smo ih probali, suprug je jako sretan. Drugi dio će biti malo popularniji, ali opet naravno popularno pristupačan dio glazbe koji se može izvesti u crkvi. Znači malo filmske glazbe, operete, mjuzikla, popularni šlagera tipa Amigos para siempre, Agnus, Adagio, Caruso, Time to say goodbye. Poznata sopranistica posjet Lepoglavi iskoristit će i za razgledavanje izložbi. Iskoristit ću priliku da stavim ovu ogrlicu koju sam danas dobila na dar, koja je zaista prekrasna, jako nosiva i bit će još ljepša na jednoj crnoj haljini ili recimo bijeloj haljini i nosiva i za dnevne varijante i stvarno hvala. Lepoglava je sa svojim čipkarskim festivalom jedan od 9 gradova partnera u kandidaturi Varaždina i regije Sjever za Europsku prijestolnicu kulture 2020. godine. Lepoglavski čipkarski festival je punoljetan. Vidite, od početka prema svim ovih godina on se razvija, on dobiva međunarodnu komponentu, on dobiva svoju ulogu u primjenjivosti čipke, prepoznatljivost u čitavoj Europi bez iznimke. Uključeni su mnogi građani u njegovanje te tradicije i u razvoj daljnji te čipkarske tradicije i njezine primjene, prepoznatljivosti, a uz nju vežu i gospodarstvo, vežu turizam, vežu i kreativce, vežu ono što europsku dimenziju čini europskom dimenzijom. Otvorenje čipkarskog festivala, koji se i ove godine odvija pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Ive Josipovića, bit će u četvrtak 18. rujna u 18 sati. Program završava u nedjelju svečanom podjelom diploma 11. generaciji polaznica škole Lepoglavske čipke i zabavnim programom na terasi restorana Ivančica.